Znamo ono što je najavljeno da će to krenuti. Nije, koliko sam ja čuo, rečeno kada će krenuti. Čak i današnjim dopisom mislim da će se tek u sljedećem tjednu determinirati neki datum od kojeg će krenuti. Prema tome, rekao sam vam, vi ste sami tražili zaključke sastanka koji je bio u ponedjeljak. Oni su vam rečeni. Nije rečeno sada to kreće. Potpuno je jasno da odgovarajući novim izazovima smo trebali donijeti neke odluke upravnog vijeća, HZZO-a, HZJZ je trebao formalizirati određena traženja, prema tome sve je to jedna procedura i danas sam na vladi čitao da će se po ispunjenju svih preduvjeta krenuti u taj postupak. To očekujem da će to biti početkom sljedećeg tjedna. Samo da razjasnimo oko ovih